Hvala vam lijepo, evo dobro večer svima. Raspravili smo danas svoje aktualne teme, što od vrlo dinamičnog političkog tjedna prije 7 dana, Europskog vijeća, procjene pada BDP-a, rejtinga stranaka, priprema za lokalne izbore, naravno i smrti zagrebačkog gradonačelnika, prošli još jednom sve kandidature za lokalne izbore, sve je dakle utvrđeno, spremno, stranka radi na terenu, daćemo potporu sa nacionalne razine svim našim županijskim kandidatima, gradonačelnicima, načelnicima i najavili aktivnosti ovoga političkog tjedna i u Hrvatskom saboru i na terenu. U svakom slučaju ministri su dali izvješća i o očuvanju radnih mjesta, pripremama za turističku sezonu, epidemiološkoj situaciji, obnovi i svem onome što je najaktualnije u ovom trenutku u hrvatskom političkom životu. Evo. Pa ja sam gledao u zadnjih, šta ja znam, 36 sati otprilike razne spekulacije, ljudi koji što nemaju apsolutno nikakve niti približno točne informacije, niti pouzdane informacije i razmišljanja unutar Hrvatske demokratske zajednice, ne znam odakle su krenule te spekulacije. One su krive, netočne, nije dobro za kredibilitet tih ljudi koji ih puštaju eter da uopće na taj način govori, znači da ne su baš ništa o tome što se bilo u HDZ-u. Naš kandidat je Davor Filipović koji je tu bio s nama, koji je sjajan čovjek koji je sa 26 godina doktorirao, izvanredni profesor na Ekonomskom fakultetu, koji je pokazao kroz protekle 4 godine da je agilan zastupnik, da zna sve ključne teme grada Zagreba za razliku od drugih kandidata. U ovom vremenu političkog razotkrivanja, ono stalno traje na našoj sceni, imate kandidate koji su u stanju reći da nisu osobno niti poznavali gradonačelnika koji je iz SDP-a, koji je tu bio gradonačelnik 20 godina, to je rekao gospodin Klisović, kojeg ja inače dobro poznam, znam ga 25 godina. Moram priznam je to jako bizarno da se kandidira za gradonačelnika netko tko ne pozna do jučerašnjeg praktički gradonačelnika koji je tu 20 godina, znači da nije imao baš previše veze sa gradskim temama, kao i eventualne najave kandidatura nekih koji su do sada valjda kalkulirali u strahu bili kako će to, što vam je politička scena što se tiče grada Zagreba. Naš kandidat M pozna teme, M je vrlo kvalitetan, ima puno potporu i organizacije i siguran sam da ću dobiti potporu i velikog broja birača grada Zagreba, što bi išlo naravno sa našom ambicijom da preuzme odgovornost za 40 desetljeća razvoja grada.